Znači, trava raste kao luda jer smo imali od svibnja praktički tropsku klimu. Znači, ogromne količine padalina i visoke temperature. U kombinaciji je to dovelo do nevjerojatnog rasta trave, kakvog nije bilo ni jedno ljeto. Uostalom, pa mi upravljamo Zrinjevcem i gradskim poduzećima i prošlo ljeto i pretprošlo ljeto. Koje ljeto smo imali takvih problema sa košnjom? Znači, imamo kombinaciju uvjeta vremenskih, ponavljam, visoke temperature i ogromne količine padalina nezabilježene u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj, u kombinaciji sa najjačom olujom koja je bila u povijesti Zagreba.